Žene poduzetnice, kako je opstati uglavnom i dalje u još uvijek svijetu gdje su uglavnom muškarci ti koji su poslovni lideri, međutim sve više u tim postocima se izjednačavaju i žene i muškarci. A o tome kako zapravo pomoći ženama koje osim kako pronaći posao imaju još utega oko sebe, pogotovo kako pokrenuti posao, kako se probiti na tržište i kako balansirati sa privatnim obvezama i privatnim obiteljskim životom. Progovaramo sa Klarom Rajnović, menadžericom poslovnog razvoja Square One Coworking. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, prvo vas moram pitati što znači, idemo prevesti polako ovaj Square One Coworking na hrvatski jezik da malo ljudima pomognemo dočarati o čemu se radi. Pa u principu, najlakše rečeno, to je zapravo uredski prostor u kojem se nalazi više različitih firma. Mm-hmm. Pogodnost toga je što onda firme međusobnim umrežavanjem na internim eventima mogu stvarati poznanstva i u budućnosti surađivati. To je kao jedna mala zajednica, odnosno mali grad. Ali ujedno i poduzetnički inkubator iz kojeg može izrasti nešto veliko, ali tako? Apsolutno. Dobro. Apsolutno. Vi ste otvorili jedan zanimljiv prostor u Zagrebu gdje su se smjestile uglavnom žene poduzetnice. Gdje se nalazi, o kakvom je prostoru riječ? Evo sad smo čuli da će zajedno surađivati, ali tko je već unutra? Pa ovako, mi smo jučer službeno otvorili našu zgradu. Nalazimo se u samom centru Zagreba na Trgu žrtava fašizma, što je zapravo idealna lokacija za poslovne ljude, sve u blizini. U trenutačno, iako smo otvorili, zadovoljni smo s popunjenošću. U soft openingu popunili smo skoro 25% zgrade da su baš privatni uredi, odnosno naši stalni klijenti. Branše su različite, što je zapravo i ono idealno, jer na taj način i postižemo koncept coworkinga. Imamo arhitekte, imamo digitalne dizajnere, consulting firme, PR agencije. Stvarno baš ono jedno raznovrsno društvo i vjerujemo da ćemo u skoroj budućnosti imati priliku upoznati još ambicioznih i uspješnih ljudi i na taj način gradi cijelu našu zajednicu. Ono što je još naglasak cijela ova vaša priča, kada smo se dogovarali za gostovanje, pitala sam po čemu ste to drugačiji, posebni, a to je kako pomoći ženama koje su samohrane majke i ženama koje imaju djecu s poteškoćama u razvoju. Danas smo baš pratili jednu priču kako je živjeti ženi koja je majka odgajatelj pa ostane bez primanja, kako sad naći posao, a evo kako je onda ovim skupinama, pogotovo koje samostalno odgajaju svoju djecu, odnosno koji imaju problema sa djecom s poteškoćama u razvoju. Na kojim način pomažete? Da, generalno je jako teško kombinirati privatne i poslovne obaveze. Taj problem se nekako i pojačao sad kad smo bili u home office-u i kad su ljudi jednostavno bili u jednom prostoru i roditelj i poslovna osoba. Način na koji mi želimo podržati majke poduzetnice i olakšati im u njihovom karijernom putu je taj da smo jedan dio naše zgrade, cijelu etažu, formirali na način da je isključivo ženska etaža. Uh-huh. Na toj etaži nalazi se dječja igraonica i moguće je organizirati, znači, čuvanje djece za vrijeme dok, ne znam, majka ima sastanak ili joj treba mir da se može koncentrirati u potpunosti na svoj posao. Također, naš dugoročni plan koji se tiče ovako i skupina kojima je izrazito teško je u suradnji sa našim suradnicima i partnerima formirati jedan program koji bi omogućio besplatno korištenje prostora samohranim majkama i majkama djece s teškoćama u razvoju. To je nešto na čemu izrazito radimo i do čega nam je stalo u smislu, kao što sam rekla, jako je teško kombinirati, a posebno kada se pojavljuju i ti dodatni problemi, zato smo se odlučili baš na te ciljane skupine. Sad vas moram pitati, tko se, evo, rekli ste da postoji određen prostor gdje je dječja igraonica i slično, tko se bavi djecom? Jesu li to stručne osobe? Čuvanje je po potrebi. Znači, ukoliko majke iskažu interes, mi kontaktiramo, naravno, stručne osobe. Ono što smo mi nekako inicijalno zamislili i na čemu trenutačno radimo je suradnja sa fakultetom, sa sveučilištem, gdje bi absolventi ili studenti završnih godina imali priliku tamo odrađivati i praksu. Također, njima bi to bilo idealno mjesto da usavrše svoje vještine. Opet, to su studenti koji nisu prve godine ili studenti koji se bave drugim industrijama, nego su baš specijalizirani za to područje. Uh-huh. Vjerujemo da bi majkama isto bilo drago da znaju da mogu doprinijeti i na taj način financijski pomoći i samim studentima. Odgojitelji, pedagoška akademija, jasno. Apsolutno, da. Logopedi? Zašto ne?
Da. Znači sve što bi se pokazalo kao nekakav interes. Općenito u coworkingu jako smo fleksibilni. Znači što god da naši klijenti zahtijevaju, a da ne ometa rad drugih klijenata, mi smo u mogućnosti nekako oformiti uz dano vrijeme. Je li to onda plaćena usluga ili kako to ide? U principu za samohrane majke i majke djece s teškoćama u razvoju radili bi na tome da to bude dio tog programa koji bi bio subvencioniran sa strane sponzora i partnera. Tako da za njih bi bilo besplatno. Tako je. A za naše klasične klijente to bi bile nekakve simbolične cijene, čisto da vrednujemo i trud studenata koji bi tamo radili. Da, jasno, kao što već imaju neke velike tvrtke u Zagrebu. Ono što je još zanimljivo kad ste vi u pitanju, to je da jako podupirete pogotovo žene poduzetnice koje su pokrenule i pokreću vlastite startupove. Je, ovako, mi smo imali sada u 5. mjesecu, bili smo sponzor Hrvatskoj studentskoj asocijaciji, to je studentska grupa koja je organizirala startup natjecanje. Mi smo im pomogli u vidu samoga prostora i nagrade, znači omogućili smo besplatno uredsko korištenje za pobjednike tog natjecanja. Također, obzirom da smo se fokusirali na taj ženski program, u planu nam je interno i formirati jedno natjecanje koje bi bilo namijenjeno baš za žene koje kreću sa svojim poslovanjem i u sličnom konceptu bi organizirali sa sličnim nagradama, znači besplatno korištenje prostora i za poduzetnice koje se nalaze na samom početku. Ja moram vas još pitati za kraj, koliko je sve poremetila korona? Naravno, pogotovo je bilo svima je bilo teško poslovati, neki čak su morali zatvoriti svoja vrata, sve to već znamo, ali jako je odvažno odlučiti se krenuti u neki posao upravo u vrijeme korona. Slažem se. U principu, klasični uredi neće nikad izgubiti svoju funkcionalnost. Uvijek će postojati poslovi koji će imati potrebu za uredskim prostorom. Ono što smo mi zamijetili, iako smo tek otvorili, je da ljudima baš je potrebna ta alternativa kućnom e-uredu. Fali im umrežavanje, stvaranje novih kontakata, ali možda i čak osvježavanje onih koji su nastradali tijekom pandemije. Nama u Square One-u izrazito je bitno higijenski standard, da se poštuju sve epidemiološke mjere, a također dodatna financijska sredstva uložili smo u najbolji ventilacijski i klimatizacijski sustav koji je trenutno na tržištu. Tako da svaki ured ima svoju ventilacijsku jedinicu i onda manualno mogu kontrolirati filtraciju zraka i ventilaciju. Tako da coworking je po nama idealno mjesto gdje se u sigurnim uvjetima ljudi mogu vratiti svojim poslovnim obavezama. Ipak posao od kuće ne prolazi baš uvijek. Za mene osobno ne. Hvala vam puno. Hvala vama.